Devetnica Gospi od brze pomoći, drugi dan. Službenica ljubavi. Anđeo reče Mariji: evo tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svojoj zače sina. I njoj, nerotkinji prozvanoj, ovo je već 6. mjesec, ta Bogu ništa nije nemoguće. Tih dana usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin. Uđe u Zaharijinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi. I napuni se Elizabeta duha svetoga i povika iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkuda mi da majka Gospodina mojega dođe k meni? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo u utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Tada Marija reče: veliča duša moja Gospodina, klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Odsad će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Marija je primila milost koja ju je uzdigla iznad svih ljudskih bića. Ona je toga svjesna. To dokazuju njezine riječi: odsad će me svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni. No ona, obdarena tom izvanrednom milosti, kao da i ne misli na sebe. Isus koji se u njoj utjelovio potiče je da čini dobro drugima i ona odlazi u službu ljubavi svojoj staroj rođakinji. Mi bismo možda rekli: pa mogla je činiti dobro i svojim sumještanima. Sigurno je i u Nazaretu bilo žena i majki kojima bi dobro došla njezina pomoć. No, nije li to pouka za nas? Najprije smo dužni pomoći svojima. A ako bi netko zanemario svoje najbliže, svoje stare roditelje, svoj rod, a pomogao bi drugima, morali bismo se zapitati je li takva ljubav u redu. Blažena djevica Marija nije činila tako. Najprije pomaže svojoj tetki, a onda kad se vratila u Nazaret, sigurno je imala uvijek otvoreno srce i za sve oko sebe. Kako je kod mene? Jesam li uvijek spremna pomoći najprije svojima? I to rado, s ljubavlju. Ako dosad nije bilo tako, odsad će se vladati kako me uči presveta djevica Marija. Onda će ona sigurno rado biti uzame i svojim zagovorom pomagati meni u mojim potrebama. Još ću danas nastojati nečim razveseliti svoje najbliže, roditelje, braću, sestre, nekoga iz roda tko je dosad bio možda zanemaren. Molitva. Presveta djevice Marijo, hvala ti za primjer koji si nam dala svojom službom rođakinji Elizabeti. Molim te, daj da i ja imam otvoreno srce i ruke spremne za službu ljubavi, najprije svojim najbližima, roditeljima, braći, rođacima, a onda i svima drugima kojima bi po Božjoj dobroti moja pomoć dobro došla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Litanije Gospi od brze pomoći. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo, jedan Bože, smiluj nam se. Sveta Marijo, moli za nas. Majko Sina Božjega, moli za nas.
Naša Gospo brze pomoći, moli za nas. Zagovornice sviju koji te s pouzdanjem zazivaju, moli za nas. Da nam vjera bude živa i prosvjetljena, moli za nas. Da nam ufanje postane nepokolebivo, moli za nas. Da nam se ljubav usavrši, moli za nas. Da vjerno vršimo Božje zapovjedi, moli za nas. Da ustrajemo u dobrim djelima, moli za nas. Da se opiremo pobunama zle volje, moli za nas. Da ne podlegnemo napastima, moli za nas. Da se uspješno borimo protiv grijeha, moli za nas. Da zadobijemo milost skrušenog pokajanja, moli za nas. Pomoćnice u svim duhovnim i vremenitim potrebama, moli za nas. Pomoćnice onima koji se žele vratiti na put spasenja, moli za nas. Pomoćnice onima koji teže za svetim, svećeničkim i redovničkim životom, moli za nas. Pomoćnice propovjednicima evanđelja, moli za nas. Pomoćnice radnicima u vinogradu Gospodnjem, moli za nas. Pomoćnice borcima za vjeru, moli za nas. Pomoćnice u rasvjetljavanju nevjernika, moli za nas. Pomoćnice u obraćenju krivovjeraca, moli za nas. Pomoćnice Svetoga Oca, biskupa i svećenika, moli za nas. Uzore kršćanskih majki, moli za nas. Svjetlo kršćanskim očevima, moli za nas. Zaštitnice mladeži, moli za nas. Radosti čestitih obitelji, moli za nas. Utjeho žalosnih, moli za nas. Snago klonulih i malodušnih, moli za nas. Savjetnice u svakoj nevolji, moli za nas. Obrano od zaraznih bolesti i pošasti, moli za nas. Obrano od požara, moli za nas. Obrano od groma i oluje, moli za nas. Obrano putnika, moli za nas. Obrano u času smrti, moli za nas. Osloboditeljice duša u čistilištu, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Moli za nas, Gospo brze pomoći, da dostojni postanemo obećanja Kristovih. Pomolimo se. Svemogući vječni Bože, koji vidiš da smo okruženi tolikim opasnostima i bijedom, dopusti u svojoj beskrajnoj dobroti da nas bezgrešna djevica Marija, majka tvojeg božanskog Sina, obrani od zlog duha i štiti u svim protivnostima, da nas brzom pomoći oslobodi od svakog zla duše i tijela i sigurno vodi u nebesko kraljevstvo po zaslugama Gospodina našega Isusa Krista, Sina Tvoga. Amen.